Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. Potpisan je novi kolektivni ugovor za zaposlene u Centru za predškolski odgoj u Osijeku. Prethodni je istekao još 2005. godine, no kako nije bilo gradske uprave, nije se imalo s kim pregovarati. S ustrojem nove gradske uprave stvoreni su svi preduvjeti za početak pregovora između grada i sindikata. No pregovori skoro da su bili okončani prije no što su počeli, budući da je od početka postojalo suglasje oko elemenata na koje se trebaju odnositi izmjene kolektivnog ugovora. Današnjim parafiranjem ugovora potvrđeni su spomenuti presudni elementi ugovora. Odgajateljima idu veće plaće od 0,4 do 0,5%, a onim odgajateljima što rade s djecom s poteškoćama u razvoju od 5 do 12%. Početak primjene 1. srpnja. Premda su još prije godinu dana, preciznije 19. srpnja prošle godine, potpisani ugovori kojima je hrvatska vlada gradu Osijeku darovala državno zemljište za izgradnju dviju poslovno-gospodarskih zona, Tenja i Nemetin, sa zagrebačke adrese Središnjeg državnog ureda za upravljanje državnom imovinom, još uvijek nisu stigle dugo očekivane suglasnosti. Projektna dokumentacija za Tenju odavno je napravljena i ishođena lokacijska dozvola, ali sve stoji na jedinoj ključnoj prepreci, a to je suglasnost za izgradnju ceste preko kanala. Kada je u pitanju darivanje krvi, Osječanima se mogu uputiti samo riječi pohvale, no usprkos dobro organiziranim i stalnim akcijama prošloga je tjedna došlo to na nedostatka krvnih grupa A i 0. Zalihe krvi sada su normalizirane kao i operativni program u Osječkoj bolnici, dijelom zahvaljujući i ravnateljici Opće bolnice Vukovar, doktorici Vesni Bosanac, na čiju inicijativu organizirana akcija prikupljanja u Vukovaru. Bolje organizaciji i izbjegavanju sličnih situacija u budućnosti trebala bi doprinijeti i reorganizacija transfuzijske službe koju će provesti Ministarstvo zdravlja, a kojom bi Osijek postao jedno od 4 regionalna središta, te tako preuzeo skrb o 800 tisuća ljudi. Predsjednik Gradskog vijeća Osijeka Anto Đapić i gradonačelnik Gordan Matković primili su Hrvatsko pjevačko društvo Lipa povodom njihova osvajanja zlatne i srebrne medalje u pjevanju na 5. svjetskim zborskim igrama Olimpijadi zborova, održanim od 9. do 19. srpnja u austrijskom Gracu. 50 tisuća posjetitelja u kazalištu, 20 tisuća gledatelja na gostovanjima, 4 premijere, 315 repriza, nominacije za nagradu Hrvatskog glumišta te nagrade s 10. susreta profesionalnih kazališta za djecu i mlade i Naj-Naj festivala, sažetak je sezone dječje kazališta. Želje za novu kazališnu sezonu vezane su, kako ravnateljica Mesarić kaže, za jedno ili dva nova radna mjesta kako bi mogli i profesionalno angažirati neke od mladih glumaca. Potreba za njima jasna je iako znamo neke od primjerenih naslova za sljedeću sezonu. Šeget Hlapić, Bajka o caru Saltanu, Pipi duga čarapa, a dobra vijest za gledatelje je da će od jeseni uživati gledajući predstave u novim stolicama. Osječka tvrtka Gradski prijevoz putnika obavijestila je sve umirovljenike da će od 1. kolovoza, znači za 10 dana, početi s izdavanjem beskontaktnih kartica. Umirovljenici se zamoljavaju iz ove tvrtke da do 20. kolovoza podignu svoje nove kartice. Izdavanje će se obavljati u prostorijama GPP-a u ulici Lorenza Jegera 5, a potrebno je ponijeti osobnu iskaznicu kao i dosadašnju zonsku preslik rješenja o mirovini te originalno rješenje na uvid stoji u obavijesti GPP-a. Nadalje, treba reći kako umirovljenička kartica vrijedi za sve zone i može se koristiti za neograničen broj putovanja. Cijena njezina izdavanja iznosi 20 kuna. S obzirom da će sustav beskontaktne naplate biti pušten u rad 1. rujna, kartice će se do tada koristiti kao pokaz. Potpuno oblačno stoji u meteobiltenu vremenskih prilika danas u Osijeku. Dnevna temperatura zaustavila se na 17. podijuku Celzijusove ljestvice. Vlažnost zraka 68% i tlak od 1017 hektopaskala. Vrijednosti su iz meteobiltena. Nastavak oblačnog i kišnog vremena dogodit će se i sutra u Osijeku, kažu meteorolozi. Vijesti Osječke televizije možete pogledati na portalu osijek031.com.